Zdravo svima! Danas sam vam pripremila 10 najnovijih turskih serija u 2023. godini. Nadam se da ćete uživati. Na 10. mjestu je serija Malodnevnog svjetla. Serija govori o priči o Elif koja mora početi ispočetka kršeći sva pravila i izlazeći iz mraka na svjetlo dana. Elifin život koja već 10 godina živi u laži preokreće se na glavačke svijestima. Sve se zakomplikuje kada se put bespomoćne mlade žene neočekivano ukrsti sa bogatim biznismenom Firatom. Na 9. mjestu je serija Sreća mog života. Yonca je samohrana majka koja se bori da podigne svoju 5-godišnju ćerku. Yonca i Sare su siromašni, ali imaju jedno drugo i imaju srećan život. Odjednom se Sarejin otuđeni otac vraća u sliku i tuži Yonca za starateljstvo. Potom Yonca biva izbačena iz kuće, a nakon toga je otpuštena sa posla. Kada sve dođe u ćorsokak, ona dobija ponudu koja joj menja život. Sada za Yonca počinje novi život. Ali ona ne zna, dok bježi od kiše uhvatit će je led. Na 8. mjestu je serija Vatrene ptice. Većina djece na ulici ne navršava 20 godina. Ne može se reći da su oni koji su to vidjeli preživjeli. Droga, nasilje, seksualno uznemiravanje, glad. Sudbina djece na ulici je ili zatvorska ili teška. Petoro ove djece uspijeva odoljeti ovoj sudbini. Nazivajući sebe bez korijena, žar ptice od kojih najstarija ima 13, najmlađa ima 6 godina, jedna djevojčica i jedan autist. Petoro djece s ulice koje pronalaze bebu na smetlištu i pričaju kako su se iz bez korijena pretvorili u žar ptice. Priča o djeci koja se odupiru teškoćama, bolu i sudbini bez obzira na sve. Omer je na 7. mjestu ove liste. Omerov život se okreće na glavačke kada se zaljubi u Gamze, vezu koju njegov konzervativni otac i hođa nikada neće odobriti. Ona je žena srednjih godina koja se nakon razvoda vraća u svoj stari komšiluk. Dok se bori da počne ispočetka kao samohrana majka, pronalazi neočekivanu utjehu u Omerovoj ljubavi. Ali kao sina hođe okruga, ljubav Omera i Gamze se pokazala kao nemoguća. Na 6. mjestu je serija Spahije. Strukturiranje menadžera koji podržavaju mračne sile zapada postalo je jasna prijetnja Turskoj. U Turskoj se dešavaju krvavi teroristički akti koji će stvoriti haos i dovesti ljude u strah i paniku. Turska ekonomija prolazi kroz razne testove, a najranjivije tačke u zemlji su izložene cyber napadima putem metaverze, dark weba, kriptokomunikacijskih i internet sistema. Ovaj složeni neprijatelj također aktivno koristi širok spektar grupa unutar zemlje. Spahije nacionalne obavještajne organizacije shvaćaju ovu opasnost i brzo reaguju. Slijedi serija Ćopadam. Serija Ćopadam koja je spremna da se pojavi pred publikom na ekranima Star TV-a snima se u Istanbulu. Engin Altan Duzjatan koji igra glavnu ulogu u seriji tumačit će lik programera softvera Tamera. Elçin Sangu će oživjeti lik bankarke zvane Peri. Tamer će neočekivano dobiti veoma veliko bogatstvo. Tamer je opsjednut sa Peri i otet će je zbog svoje opsesije i zaključati je u podrum. Tamerova opsesija stvaranjem novog svijeta za Peri vremenom će se pretvoriti u ljubav. Na 4. mjestu je serija Princeza bez krune. Masal koja je odrasla uz priče svoje sanjive majke Sirin zarobljena je u hladnom i realističnom svijetu kada je njena majka hospitalizirana zbog srčane bolesti i pretvara se u žestoku zlobnu djevojčicu koja može sve. Dok je prva osoba od koje će Masal dobiti podršku je njen učitelj Evgin, stvari će se vremenom svima okrenuti na glavačke.
Tokom putovanja naša junakinja će dovršavati nedovršene priče ostalih junaka priče tražeći svoju priču. Na ovom putovanju najbliža osoba Masalu bit će njen pas Ćufte koji nikada ne napušta njenu stranu. Na trećem mjestu je Slomljeno srce. Janet, koju je suprug godinama zlostavljao, zove Zeynep advokaticu čiji uredski znak vidi sa prozora svoje bolničke sobe. Daje pismo da se otvori nakon njegove smrti. Zeynep otvara testament, ali je ovo u stvari pismo? To je zapravo krivična prijava. Nakon tog dana životi Janetinog supruga Yilmaza i njene djece Birsen, Halil i Feride će se nepovratno promijeniti. Na drugom mjestu je Klopka. U svijetu u kojem je teško razlučiti ko je dobar, a ko loš, šta je stvarno, a šta lažno, ova tri brata ujedinjena zajedničkim ciljem otkrit će da nisu toliko povezani kako su mislili. Klopka priča o osveti trojice braće Umuta, Mahira i Umaja kojim je oduzeto djetinjstvo. Dok se Umut sveti ovoj porodici koju mrzi, njegov najveći sukob je Đeren, za koju shvata da je ljubav njegovog života kada je upozna. Đeren s druge strane ne zna ko je Umut i zaljubljuje se u njega. Ona će cijelu budućnost svoje porodice i sebe ostaviti u rukama ovog čovjeka. Stigli smo i do prvog mjesta ove liste. Na prvom mjestu je serija Ta djevojka. Zeynep, obična mlada djevojka, živi u kući svoje tetke sa svojim mentalno retardiranim ocem i starijim djedom. Zeynep i najveći san je da zaradi dovoljno novca da se riješi kuće u kojoj se osjećaju kao zatočeni pod pritiskom njenog zeta. Zeynep im se život radikalno mijenja prije nego što je uspjela ostvariti ovaj skromni san. Sve počinje kada ode čistiti kuću od poznatog internet fenomena kojeg prati kako bi pomogao svojoj tetki. Stigli smo do kraja današnjeg videa. Ako vam se svidjela lista, molim vas da se pretplatite na kanal i lajkujete video. Hvala! Ako ne želite da propustite nove epizode omiljene serije, molimo vas da se pretplatite na kanal Alema iz Harema. Hvala!